Misu za sve preminule biskupe, svećenike, redovnice i redovnike Šibenske biskupije na dušni dan u subotu 2. studenog u katedrali Svetog Jakova u Šibeniku predvodio je šibenski biskup Tomislav Rogić. Na dušni dan naše su misli, srce i duša okrenuti sjećanju, uspomenama koje nas vežu uz one koji više nisu s nama. Okrenuti smo zahvalnosti i molitvi za drage pokojne. Zato molimo za svoje pokojne i naša im molitva može pomoći da prođu pročišćenje. Tada se zapravo naša molitva i ljubav za njih, ljubav s kojom se Bogu obraćamo da im oprosti, sjedinjuje s Božjom ljubavlju koja im prašta i prima ih sebi. Današnji dušni dan ima poruku i za nas žive. Ne poruku tuge i rastanka, kako to obično prevlada u doživljaju današnjega dana, nego poruku nade ponovnog susreta, poruku da i mi želimo ostvariti, dostići blaženu vječnost. Isus je put, istina i život i niko ne dolazi k Otcu osim po Isusu. U Isusu Kristu objavljena je sva istina o čovjeku, o životu i smrti, o vječnosti. Uskrsli Krist nosi rane koje više ne bole, samo podsjećaju na neizmjernu ljubav Božju, na Isusovo prihvaćanje da je križ put u vječni život. U Isusu je siguran put, nepobitna istina i vječni život. To za svoje pokojne molimo, za sve pokojne biskupe, svećenike, redovnike i redovnice, a kad za njih molimo, time ih zapravo i dalje volimo. To će nam pomoći da i sami pogled sa zemlje uzdignemo k nebu. Ljudskih slabosti u nasljedovanju Krista bit će uvijek. Zato smo svi potrebni Božjega milosrđa i samo po njemu možemo dostići nebo. To vjerujemo, to molimo za sve pokojne svećenike, biskupe, redovnike i redovnice naše Šibenske biskupije. Amen. Nakon misnog slavlja u zajedništvu sa svećenicima, biskup Tomislav Rogić predmolio je molitvu odrješenja za sve pokojne svećenike, biskupe, redovnike i redovnice Šibenske biskupije.